Cilj konferencije je da podstaknemo na strateško razmišljanje o promjenama. Živimo u svijetu takozvanih crnih labudova, znači promjene se stalno dešavaju od korone, ratova, okruženja i tako dalje. Da bi bile uspješne kompanije moramo, znači, razmišljati kako da budemo agilni, kako da upravljamo kompanijama na jedan malo drugačiji način, nestandardni način, a to je nešto što mi ovdje s ovom konferencijom želimo da naglasimo. Digitalna transformacija ima dvije riječi i gdje obično ljudi percipiraju samo prvu. Digitalna jer očekuju da ljudi koji vode IT donesu neka nova rješenja, implementiraju IT rješenja. Međutim, transformacija koja treba da se desi prije svega u razmišljanju ljudi, u njihovom ponašanju unutar organizacije, u ponašanju timova, u načinu kako isporučujemo svoje proizvode ili usluge krajnjem klijentu, treba da se desi u skladu sa onim što tehnologija donosi. Obično tu se dešava najveći problem jer ljudi nemaju tu snagu, odnosno organizacije nemaju snagu da se promijene unutar samih sebe. Digitalna transformacija je danas sve prisutna i ona nam omogućava da brže i kvalitetnije isporučujemo naše servise ili usluge, ali prije svega moramo da promijenimo način kako se ponašamo unutar organizacije i kako naši poslovni procesi se odvijaju. Ono što smo zaključili danas vezano za industrijsku digitalnu transformaciju, jer je Sarajevo danas bilo centar transformacije i promjene u smislu digitalnih tehnologija ili načina razmišljanja, je da je čovjek mera te promjene, da se transformacije kao set promjena uz korištenje digitalnih tehnologija događa prvenstveno jer čovjek prihvata prilike i poslovne mogućnosti, bilo da je on generalni direktor ili srednji menadžer, vlasnik ili da upravlja sistemom i državom. To je veoma teško zato što smo suočeni sa različitim i političkim i geopolitičkim, ekonomskim izazovima, ali svako od nas treba da uočava i koristi tehnološke alate koji mogu da unaprede biznis, se učine naše proizvode konkurentnim, a kvalitet onoga što dajemo našim kupcima još boljim, idealno za manje novca.